sve teže se bori protiv siromaštva. Situacija je takva da su cijene hrane ne padaju, sve veći budžet odlazi upravo na hranu. Koji je vaš plan i program kako poboljšati standard građana i kako se bori protiv siromaštva? Pa, hvala na pitanju. Prije svega drago mi je da razgovaramo o ovoj temi i mislim da prije svega unatoč pompoznim brojkama premijera o povećanju životnog standarda, zapravo ono čemu svjedočimo o inflaciji jest u istinu osiromašenje značajnog dijela hrvatskih građana. Kada govorimo o borbi protiv siromaštva, za nas ona uključuje čitav niz resora, dakle čitav niz područja koja su važna za borbu protiv siromaštva. Počet ću zapravo sa temom socijalnih naknada, recimo i socijalnih usluga. Mi smo već govorili puno puta da za razvoj pravednih socijalnih naknada i efikasnu borbu protiv siromaštva mi zapravo trebamo imati socijalne naknade koje su usklađene sa pragom rizika od siromaštva s jedne strane i trebamo ih imati ciljane, a to znači da nam je nužan registar imovine, odnosno dohodovni registar o kojem smo već više puta govorili. Po pitanju socijalnih usluga, mislim da smo svi u posljednje vrijeme shvatili koliko je važno imati recimo adekvatno plaćene osobne asistente, cijene usluga, primjerice za geronto domaćice, za njegovatelje i slično. Dakle, i u razvoju socijalnih usluga mi moramo naprosto tu podizati cijene i to je jedna strategija borbe protiv siromaštva. Drugo za nas izrazito važno područje je upravo stanovanje. I mi tu provodimo model priuštivog stanovanja u Zagrebu, kao što znate, i mi, kada govorimo o stanovanju, važno je znati da zapravo u cijeni ukupnih troškova života stanovanje itekako igra prilično bitnu ulogu i zato mi već u Zagrebu gradit ćemo stanove za javni najam. Imali smo baš i jučer na skupštini odluku zapravo o najmu stanova prema socijalnim kriterijima. Mislimo da je to način na koji se utječe zapravo na tržište najma i na tržište nekretnina, što je, kao što sam rekla, uistinu važan udio životnih troškova građana. Treća bitna politika je reforma tržišta rada. Kada govorimo o tome, nama je izrazito bitno reći da mi želimo staviti naglasak na drugačiju ekonomiju koja počiva na kolektivnom pregovaranju u svim granama, uključujući javni i privatni sektor. I to za nas bi značilo, s obzirom i na istraživanja koja pokazuju da, recimo, u granskom kolektivnom pregovaranju upravo rastu najniže plaće, dakle, to bi za nas značilo ujednačene politike podizanja cijena rada zapravo na razini čitavih sektora i zato inzistiramo zapravo na širenju i poticanju kolektivnog pregovaranja. Važna naravno politika je mirovinski sustav, o tome je govorio gospodin Bakić više puta i mi smo tu i predlagali povećanje mirovina u razdoblju četverogodišnjeg mandata, dakle povrh ovih redovnih usklađivanja 10%. Govorimo o mirovinskom sustavu kao važnom aspektu borbe protiv siromaštva, zato što, kao što znate, kada gledate stopu rizika od siromaštva, čak imamo 32% osoba starije životne dobi koji su u riziku od siromaštva. To je strašno velika brojka i mislimo da i sustavom pravednijih socijalnih naknada, ali podizanjem mirovina koje su uistinu malene, se možemo onda boriti protiv siromaštva starijih osoba. Imamo naravno čitav niz drugih politika koji se tiču od sprječavanja energetskog siromaštva do politika koje su usmjerene prema drugim skupinama u riziku od siromaštva, kao što su primjerice osobe s invaliditetom, sprječavanje dječjeg siromaštva, dakle, i čitav niz drugih politika koje ćemo izložiti u svom programu. Evo.